Ne. U redu, ajmo ispočetka. Okrećem se suncu, kao što i svijet, kao što i komet? Ne, to je glupo, ispočetka. Okrećem se suncu kao što i svijet, kao što i... Suncokret. Ha? Nije loša pjesma, ali nešto je nedostaje. Čemu je posvećena? Što? Čemu si posvetila pjesmu? Ova je za časopis Kolo. O, za moj vlastiti časopis. Ali ne mislim na to. Mislim o čemu je pjesma. Pa, u meni, valjda? Nema teme koja ti je bliža, dakle. Zbog čega se onda mučiš? Ne znam, ne ide mi. Jednostavno mi ne ide. Napisala sam na stotine i stotine ovih pjesama i ništa. Uporno mi ništa ne ispada onako kako treba. A kako bi trebalo ispasti? Pa, dobro. Ako si ih napisala na stotine, onda ih sigurno ima dobrih. Nijednu mi nisu objavili, a pak si skoro gotov, propašću. Tako, dakle. Zašto uopće pišeš tu poeziju? Zbog sebe ili zbog drugih? Da netko baci pogled na koju minutu, kimne s odobravanjem i ode svojim putem. Tuđa pažnja, odobravanje, hvala, slava. Kamo će te oni dovesti? Ljudska je radost neobična stvar. Nalazimo je svugdje. U malim stvarima, u običajnim i neuobičajenim pojavama, u drugim ljudima. Zašto se itko bavi umjetnošću? To je iskaz te radosti, ljubavi koju osjećaš prema nečem na ovom svijetu, nečem što osjećaš u sebi. Nije li to i ono što želiš? Dotaknuti druge duše svojim izričajem. Podariti im dio sebe. Ti iznosiš sebe na papir. Ta riječ jesi ti. Patiš nad svim onim što nisi, a ne raduješ se onom što jesi. Uvijek ćeš težiti nekom cilju u životu. Hoće li ti objaviti pjesmu, hoće li ti objaviti zbirku, hoće li te nagraditi, a u međuvremenu ti već živiš i radiš ono što voliš. Sve se na kraju svodi na to. Dari svijete, tvoji su sljeparije. Otrov med je, pelin cvijet je tvoj. Trn je vijenac, što ga slava vije. Dugačka je staza pred tobom, ljubice, i nije laka, ali ti možeš opaziti cvijeće na putu, kao da je procvalo samo za tebe. Zato i pišeš. Samo ti možeš opisati svijet onako kako ga vidiš svojim očima.